U emisiji Zagreb u špiglu pogledajte. Zagrebačka žičara bit će u pogonu još ovaj mjesec. Početak konstruktivne obnove zgrade Hrvatskog glazbenog zavoda. Zagrebački vatrogasci pregledavaju potencijalno opasne lokacije. Redovno tjedno obraćanje javnosti Zagrebačka gradska uprava započela je najavom kako već ovoga mjeseca možemo očekivati otvorenje famozne sljemenske žičare. Sjećate se da je prošla tehnički pregled, prošli tjedan smo govorili o nekoliko preostalih koraka. Danas možemo izvijestiti da žičara ima uporabnu dozvolu. To je ono što je friško. Ostaje nam do kraja tjedna, dakle, izvješće o sigurnosti i dozvola za rad od strane Ministarstva mora, prometa i infrastrukture. Najavljeno je proširenje uprave ZET-a. ZET će do kraja ovog tjedna raspisati natječaj za još dva člana uprave. Procijenili smo zajedno kao skupština društva da s obzirom na sve ono za što je ZET ključan, dakle, da bi ga transformirali u jedno moderno poduzeće koje, bez kojeg Zagreb teško da može zaista biti zeleniji, raspisujemo natječaj, dakle, za još dva člana uprave. Same propozicije i tekst natječaja, dakle, bit će poznate onda krajem tjedna. Tomislav Tomašević osvrnuo se na problematiku poskupljenja energenata. Vidjeli ste jučer da se Gradska plinara Zagreb Opskrba oglasila i ponudila svim poslovnim korisnicima mogućnost da ovaj dug za račune za plin otplate u 6 rata bez ikakvih kamata. Znači, odgoda se, to jest obročna otplata se onda odnosi na neplaćene račune za isporuku plina od studenog 2021. godine, posebice za ovu razliku u cijeni na računima koja je nastala. Kažem, to je mogućnost obročne otplate na 6 mjeseci bez ikakvih kamata i time zapravo Gradska plinara Zagreb Opskrba nastoji izaći u susret poslovnim korisnicima. Gradonačelnik je dao i komentar na aktualne probleme ugostitelja koji su morali ostati bez dijelova terasa postavljenih mimo propisa. Vi znate da dobar dio terasa je proširen za vrijeme korone kako bi ugostitelji mogli funkcionirati s obzirom da nisu mogli raditi u zatvorenim prostorima i to grad i dalje na neki način je zadržao to stanje, ali ono će se s vremenom morati isto tako dovesti u okvire, posebice one staklene zapravo različite konstrukcije koje su napravljene mimo bilo kakvih dozvola, ali takva je situacija, tako da to nije slučaj samo u Zagrebu nego i drugim gradovima. Gradonačelnik je najavio skori sastanak s ugostiteljima. Zgrada Hrvatskog glazbenog zavoda trenutno je razgrađena i demontirana, te se kreće u njezinu temeljitu obnovu. Na javnom natječaju izabrana je najpovoljnija ponuda, te bi radovi uskoro trebali započeti. Krećemo u jednu vrlo ozbiljnu i snažnu utrku sa vremenom, utrku za Hrvatski glazbeni zavod. Krećemo u sam postupak konstruktivne obnove. Ishodili smo sva moguća odobrenja, jako smo dobro naučili značenje riječi FTJJP, faliti još jedan papir. Uspjeli smo sve to riješiti. Uskoro će biti postavljeni kran kao i željezna konstrukcija, te će se krenuti u podzidavanje temelja zgrade. Također je izdana građevinska dozvola, te radovi mogu započeti. Obnova ovakvih građevina, kao što je Hrvatski glazbeni zavod, je iznimno zahtjevna, kako u izradi projektno-tehničke dokumentacije, a tako i u samom procesu obnove. Čeka nas jedan vrlo uzbudljiv period, vrlo kratki rokovi, mi svi vjerujemo da možemo to napraviti unutar ovog perioda i nadamo se pomoći svih koji su u stvari nadležni da nam pomognu u ovom trenutku i da obavimo to do kraja. Obnova Hrvatskog glazbenog zavoda trebala bi biti svojevrsni model prema kojem će se obnavljati i ostale oštećene zgrade u Zagrebačkom Donjem gradu. Mi vidimo obnovu Hrvatskog glazbenog zavoda kao jedan model koji će biti primjenjiv i na ostale zgrade u Donjem gradu Zagrebu, a i šire na svim područjima koje su pogođena potresom, a to je da kroz sagledavanje cjelokupne obnove, ne samo konstruktivne, mi nudimo i nove razvojne pozicije za očuvanje kulturne baštine. Na sami natječaj prijavile su se 4 tvrtke, između kojih je prema riječima predsjednice zavoda izabrana najpovoljnija ponuda, a radove će nadzirati i glavni projektant konstrukcije. Istaknuo bi čitav niz novih tehničkih rješenja, suvremenih materijala koje koristimo
i koji će podići razinu sigurnosti, potresne sigurnosti Hrvatskog glazbenog zavoda na razinu, to se zove Eurocod, dakle to su suvremeni propisi europski za potres. Rok za završetak obnove je godinu dana. U zavodu se nadaju da će ona biti okončana u tom razdoblju, te da će zgrada Hrvatskog glazbenog zavoda biti još ljepša, funkcionalnija, te ono najvažnije, sigurnija nego prije. Još u kolovozu 2019. započela je provedba projekta Socijalno se uključi i zaposli Suzi, čiji je nositelj Grad Zagreb uz čak 8 partnera. Glavni cilj projekta je poticanje stručne osposobljenosti i zapošljavanje teško zapošljivih žena, pripadnica višestruko marginaliziranih skupina, registriranih u evidenciji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Sudeći prema predstavljenim rezultatima, cilj je postignut. Mi smo kroz projekt uspjeli zaposliti na 24 mjeseca 58 žena teško zapošljivih skupina, kao što su žene Romkinje, žene žrtve obiteljskog nasilja, žene beskućnice, žene 50 plus, žene hrvatskih branitelja i tako dalje. Znači, uz samo zapošljavanje, one su pružale uslugu pomoći u kućanstvu za tijekom cijelog projekta za 368 krajnjih korisnika. Projektom je ostvaren nadstandard u pružanju socijalnih usluga i time je poboljšana kvaliteta života starijih i nemoćnih osoba, omogućen njihov dugotrajniji boravak u vlastitom domu te odgođen smještaj u institucije ili udomiteljske obitelji. Upravo je to nešto na čemu ćemo inzistirati u budućnosti kao nova gradska vlast, da se što više socijalna politika, što je u ostalom i budućnost socijalne politike, okreće prema tome da se pomoć starijima i nemoćnima i drugim takvim skupinama pruža u njihovim domovima, a ne u socijalnim ustanovama. Time se puno podiže njihova kvaliteta života, oni su i dalje dio kvartova i lokalnih zajednica u kojima žive, a s treće strane na taj način se i odgađa njihov ulazak u ustanove. Da je ovo situacija u kojoj su svi na dobitku, i korisnici i pružatelji usluga, svjedoči činjenica da su se brojne žene dodatno educirale i tako postale konkurentnije na tržištu rada. Uz njihov rad, sve su žene dobile mogućnost dodatnog osposobljavanja i na Pučkom učilištu njih 28 završilo je dodatno osposobljavanje za tržište rada, tako da su završetkom sudjelovanja u ovom projektu neke žene se dodatno već zaposlile u nekim drugim projektima ili u nekim drugim ustanovama, što je više nego hvale vrijedno za ovaj projekt. Projekt je vrijedan 10 milijuna kuna te je u potpunosti financiran sredstvima Europskog socijalnog fonda. Za sve ljubitelje umjetnosti u Klovićevim dvorima otvorena je dugo očekivana izložba iz ciklusa Vlahe Bukovca u Europi. Izložba je postavljena u godini kada se obilježava 100. obljetnica Bukovčeve smrti. Izložba Vlaho Bukovac, korijeni i krila pokriva zagrebački, cavtatski i bečki dio njegovog opusa, okvirno razdoblje od 1892. na 93. do 1903. godine. Tih 10 godina se čini zapravo kratkim u odnosu na sveukupni život i opus Vlahe Bukovca, međutim za hrvatsku povijest umjetnosti, hrvatsku kulturu, ja bih rekao da je on najvažniji, obzirom na to da je u tome razdoblju Bukovac bio neposredno vezan za hrvatsku sredinu, radio je, stvarao, živio, dakle, u, da spomenuta na prvom mjestu, dva grada, Zagrebu i Cavtatu. Zahvaljujući Bukovcu, u tom periodu Zagreb je postao središnje mjesto likovnih zbivanja. Zagrebačka je faza istodobno i najplodonosnija razvojna cjelina ovog umjetnika, koji upravo u sretnim okolnostima stvaralačkog zanosa u Zagrebu ostvaruje neka od svojih kapitalnih djela. Zato što nudi puno detalja i nudi puno dublji uvid i u život i u djelo Vlaha Bukovca. Mislim da približava Vlaha Bukovca bilo kojim posjetitelju ove izložbe, bilo da je on stručno zainteresiran za nju ili bilo koji prosječni posjetitelj. Unutar izložbe obrađen je i opus nastao u rodnom Cavtatu. U Cavtatu se Bukovac zadržao otprilike 4 godine, a potom je zajedno s obitelji preselio u Beč. Izložba je uistinu posebna. Izložba je otvorena do 22. svibnja, dakle bit će dovoljno vremena
Ono što je važno istaknuti da je ova godina obljetnička, dakle obilježavamo 100 godina Bukovčeve smrti. Bukovac je umro u Pragu 1922. godine. Za sve ljubitelje umjetnosti, lika i djela samog Bukovca, ova će izložba zasigurno biti prava poslastica. Djelatnici javne vatrogasne postrojbe grada Zagreba letačkom su operacijom uz korištenje 3 drona još jednom prošli pješačku zonu u središtu Zagreba koju su do sada pregledavali isključivo prema dojavama građana. Sjedište operacije bilo je u Kurelčevoj ulici u kojoj je bilo smješteno i vozilo javne vatrogasne postrojbe grada Zagreba za komunikacije i aktivnosti dronom te ujedno i zapovjedno mjesto. Mi kontinuirano od prvoga potresa, drugoga potresa sudjelujemo u pomoću građanima grada Zagreba. Mislim da nema lokacije u gradu Zagrebu koje nismo prošli pješke, odnosno po krovovima sa vatrogasnim vozilima ili sa dronovima koje koristimo zaista svakodnevno. Sad nakon zime je odlučeno malo da se pogleda još stanje na krovovima nakon ovih padalina i zime. U ovoj akciji korištena su 3 drona uz nadzor inženjera građevine kako bi se provjerilo postoje li još neke ugroze na krovovima zgrada u Donjem gradu. Koristit ćemo 3 drona, svi su popraćeni sa našim kolegama koji su inženjeri građevine, pa je dobro da imamo jednog inženjera građevine sa pilotom. Oni su također naše kolege profesionalni vatrogasci, tako da znaju točno koje vozilo bi trebalo doći na lokaciju, da probamo vidjeti ako ima nekih većih ugroza, većih komada po krovovima, po žljebovima koji bi mogli zlijediti naše sugrađane. I još jedan put zaista bitno reći da od potresa nadalje mi sudjelujemo u pomoći građanima grada Zagreba i evo cijelo vrijeme smo na i oko krovova. Ova akcija traje već mjesecima, a u ovoj su dronovi provjeravali krovove na 3 lokacije. Mi već mjesecima to radimo i izlazimo dalje po dojavama građana. Nakon Ilice koji smo odrađivali u suradnji sa ZET-om jer je bio zatvorena tramvajska pruga pa nije bilo struje pa nam je lakše raditi. Ovaj puta smo se skoncentrirali na područje pješačke zone grada Zagreba, dolazi toplije vrijeme, sve više ljudi će biti, da još jednom provjerimo lokacije, kakvo je stanje po krovima, da probamo pomoći dok ne počne ta konstrukcijska obnova. Prema Jembrihovim riječima, na mnogo lokacija su građevinski radovi već započeli, a i vatrogasci su u njima dali također svoj doprinos. Protokom vremena već smo puno toga poskidali i pohvatili. Ja mislim da smo mi, koliko se sjeća na pamet, nakon prvoga potresa je skinuto oko 4000 dimnjaka, nakon drugoga je skinuto oko 2500 dimnjaka. Zadnji podatak koji imam nakon drugog potresa je skinuto oko 4500 kvadrata fasada samo u gradu Zagrebu koje su bile opasne, ali ponavljam, kako vrijeme prolazi, ipak je malo lakše s obzirom da se sve više i više toga primijeti. Zapovjednik javne vatrogasne postrojbe najavio da će vatrogasci nastaviti sa izlascima na teren nakon dojava građana. Još ponegdje opasnih situacija i dalje ima, a građane se poziva da i dalje budu oprezni. Čak 47 zagrebačkih srednjih škola izrazilo je interes za uvođenjem izbornog predmeta škola i zajednica. Glas podrške pružilo je i 116 nastavnika, što je nadmašilo sva očekivanja grada, čulo se na predstavljanju kurikuluma. Cilj predmeta je da se glas mladih ljudi čuje i da se njihova aktivacija u lokalnoj zajednici može isplatiti. On se već primjenjuje u prvoj riječkoj hrvatskoj gimnaziji u kojoj su učenici, baš kao i oni u Zagrebu, njih stotine koji će imati ovaj predmet u sljedeće školske godine, sami odabrali problem s kojim se bave tijekom školske godine. U Rijeci je to nedostatak zelenih površina. U Zagrebu će biti oni najširi mogući, vjerojatno od situacije u gradskom proračunu grada Zagreba do toga kakvo je stanje zagrebačkih pročelja, kakva je situacija sa sportskim sadržajima za mlade, što mladi ljudi slušaju u Zagrebu danas i postoje li mjesta izlaska za njih. Inovativni program zajednički su razvili Institut za društvena istraživanja u Zagrebu, Centar za studije mira i konflikata Sveučilišta u Rijeci te Prva riječka hrvatska gimnazija. Provedba njegova programa planira se sljedeće školske godine, a troškove stručnog usavršavanja financirat će grad Zagreb. Cifra u proračunu predviđena je, dovoljna je i za ovaj program
za ŠIZ, ali isto tako i za građanski odgoj i obrazovanje kao izvannastavna aktivnost koji se primarno fokusira na osnovne škole, o čemu ćemo isto govoriti sljedeći mjesec. A međutim, sad ćemo vidjeti dodatno da se ukalkuliraju troškovi, jer moram priznati da nismo očekivali baš ovakav interes. Znači, očekivali smo neki možda 15 škola, javilo se 3 puta više, gotovo sve srednje škole u Zagrebu, imali su samo tjedan dana da iskažu interes. Znači, od 31. siječnja do 7. veljače. Kako ističu u Institutu za društvena istraživanja, cilj je da se ovaj predmet postupno uvodi i u ostale dijelove Hrvatske. Ipak, predmet će najprije zaživjeti u metropoli, pa sljedeći tjedan počinje stručno usavršavanje za 100-tinjak zagrebačkih nastavnika. Ono što se očekuje od lokalnih vlasti, pa tako i grada Zagreba, jest da dakle plati sve dnevnice, sve troškove vezane u stručno usavršavanje, ali isto tako da plati i provedbu u trenutku kada sam predmet uđe u škole, drugim riječima da se nastavnicima plati za izvođenje tog predmeta. Uvođenjem predmeta škola i zajednica namjeravaju se postići osobne, ali i društvene dobrobiti u okruženju u kojem učenici odrastaju, zaključeno je na predstavljanju.